Da li ste vi ispratili čak tri nevjerojatne stvari u ova dva, tri dana ako pričamo o kriptovalutama i kriptotemama? Nemamo puno vremena i želim vam pokazati sve tri. Događaju se čudne stvari, a kad se ovakve stvari događaju, to je najčešće predznak koji je zadnjih par godina uvijek se tako pokazalo, predznak da će ljudi krenuti trpati veliki novac u kriptovalute i da će mnogima cijena ići gore. A mi idemo odmah na Vitalika Buterina. Vjerojatno znate ko je Vitalik Buterin ako pratite kriptovalute, međutim, ako ne znate, onda ćete sada saznati da je to jedna od najutjecajnijih osoba u svijetu kripta, čovjek koji stoji iza Ethereuma i ovih dana, prije 3-4 dana, pojavila se ova slika na društvenim mrežama. Odmah na prvi pogled bilo je jasno da će se internet zajednica i kripto zajednica zakačiti za jednu ovakvu sliku i bilo je pitanje vremena kad će nastati prvi meme coin, meme token. Tako da je Vitalik Big Dick Inu skorčio za 3000%. Znači ljudi su kreirali Vitalik Big Dick Inu i počeli na to stavljati, investirati ozbiljan novac. Kripto zajednica je brzo odgovorila i odmah je nastao i Elon Big Dick. A pogledajte samo koji je skok doživio Elon Big Dick. Elon Musk naravno. Ko ima veći? Elon Musk ili Vitali Buterin? Kad smo već ovako nastrani, strani je napravio i Batcoin. I taj Batcoin u par dana je recimo sad zadnjih par dana išao 200% gore. Ljudi što se događa? Ajmo se vratiti par godina unatrag i ona situacija kad su svi krenuli trpati novac na Dogecoin, na meme projekt, kako je tad krenula jedna lavina kao jedan pokazatelj da su ljudi zaista spremni uložiti velike novce i uložili su ih naravno kasnije u mnoge kripto projekte. Dogodio se jedan veliki bull run, mnoge cijene su otišle gore, Bitcoin je otišao na preko 60 tisuća i tako dalje. Da li smo sada u ovom trenutku mi baš u takvoj situaciji, u situaciji kada ljudi trpaju novac na ovakve projekte, na Vitalik Big Dick, na Elon Big Dick, na Batcoin, da li smo na pragu novog kriptooptimizma? Stisnite srce, podržite trud jednim lajkom i vidimo se uskoro.